danas smo vas pozvali da vam kažem kako stvari idu kad je u pitanju ukupan naš napor oko organizacije svega vezano za prihvat, smještaj ukrajinskih izbjeglica, raseljenih osoba. Hrvatska je kao uostalom i cijela Europska unija od prvog dana odlučno reagirala. Međutim, prateći ono što se događa na terenu, sigurno je da ćemo morati računati s raznim posljedicama i za obične građane, jer nažalost najgora faza rata tek dolazi prema svemu onome što možemo čuti i prema svim izvješćima koja su javno dostupna u svim europskim i svjetskim medijima. Dakle, pojačavat će se pritisak i na Europu, i to na tri, rekao bih, glavna fronta. Jedan je energetska sigurnost, drugi je, su troškovi za obranu, a treće je pitanje prihvata izbjeglica. Planovi Ujedinjenih naroda koji su bili do prije neki dan projicirani na nekih 4 milijuna izbjeglica iz Ukrajine, danas već izgledaju prilično konzervativni jer se približavamo tom broju, da se zapravo i države članice Europske unije, tako i Hrvatska, i Europska unija u cjelini moraju pripremati na jedan scenarij koji vjerojatno znači da će se ti ljudi zadržati duže nego što su njihove naravno želje, a i što su bila neka prva predviđanja na razini međunarodnih organizacija koje se bave ovom problematikom.